Danas u današnjem evanđelju kaže: pođite i učinite mojim učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Poštovani mladomisniče Donante i ostali mladomisnici, poštovani župniče i ostala braćo svećenici, dragi roditelji i rodbino našega Donante, drage Vrpoljanke i Vrpoljani i svi uzvanici koji ste danas došli na ovu današnju svečanost i na ovaj Božji dar za lokalnu crkvu ovdje u Šibeniku. Ono što bih želio prije nego što prijeđemo na samu propovijed, a to je, kod nas svećenika je uvijek ona jedna napast da se ponavljamo, i to se neće dogoditi. Zato vi koji stojite na nogama, nađite mjesta da sjednete, jer župnik je u uvodnom dijelu govorio svima vama, a ja ću samo govoriti našemu Donanti. Iz razloga, jednom prigodom kod stomatologa pitao sam ga: dobro, ovi studenti sa medicine, kada dođu, koliko oni zapravo znaju? Možda je taj stomatolog i među nama ovdje. A on mi je odgovorio, kaže: oni zapravo tek počinju učiti kad počnu raditi. Iz toga smisla danas govorim samo Donanti. Na tragu današnjeg evanđelja mogli bismo reći da je svećenički identitet važan glagol poći, hoditi. Taj hod ispisan je u svećeničkom DNK svakoga svećenika, jer svećenik je poslanik. Svećenik je onaj kojega se šalje. Svećenik po svome poslanju postaje odnos neba i zemlje, jer sudjeluje u Kristovom svećeništvu, koje je jedinstvo božanskog i ljudskoga. Krist u današnjem evanđelju koristi taj glagol dva puta kako bi pokazao dvostruki smjer gdje hoditi, kamo poći. Kristov svećenik istovremeno hodi u dva smjera: u dolinu, prema narodu, na visoko, prema brdu, prema Bogu. Gospodin Isus reče: pođite dakle i učinite mojim učenicima sve narode. Upravo to poslužitelja evanđelja iziskuje pokretljivost. Prisutnost te pokretljivosti kod svećenika očituje raspoloživost srca da hodi tamo gdje ga se poslanje očekuje i upućuje. Zato je potrebno čuvati srce zagrijano za široke horizonte darivanja u ljubavi, a ne zalijepiti ga za izlizane forme u kojima nema života. Zato, Donante, i tvoje mladomisličko geslo koje glasi: izjeda me revnost za dom tvoj, neka ti bude stalni poticaj za darivanje u ljubavi, kako ne bi ostao praznih ruku jednoga dana na kraju svog poslanja kada dođeš pred Gospodina. Narod kojem si poslan, narod je u kojem se Bog želi nastaniti. Ljudsko srce je stvoreno da bude dom Božiji, mjesto u kojem se Bog želi prebivati. Hodeći prema povjerenom narodu, kao svećenik Ante, u sebi nosiš hod Boga koji je prvi izišao iz svoga božanstva i hodio ulicama kojima hodi sami čovjek. Poslanje koje ti je Gospodin Isus udijelio jasno je definirano. Nije poslanje da bez entuzijazma, bez hoda srca, ponavljajući izlizane fraze, to nije poslanje Kristovog svećenika. Danas ti je Krist jasno progovorio: tvoje poslanje je učiniti učenicima, krstiti, naučavati, vršiti sve ono što nam je Gospodin Isus zapovjedio. Dragi Donante, poslan si u ime Duha Svetoga. Djelovat ćeš kao svećenik u ime Duha Božijega.
On je taj koji te je naređenju potvrdio kao dar slobode. Nisi primio duha bojažljivosti kako bi živio u strahu, već si primio duha Božijega koji te čini sinom u sinu. Iz dana u dan nastoji biti slobodniji čovjek. Nastoji biti slobodan od samoga sebe. Nastoji biti slobodan od svojih strahova. Nastoji biti slobodan od vanjskih i unutarnjih pritisaka. Jer djelovanje Duha Svetoga događa se u nama, u našem vlastitom srcu, na blag i ponizan način. Ali s druge strane, jako, jako silno. On neka bude duša i sila tvoga poslanja. Jer svećeničko poslanje, kako reče Gospodin Isus na drugome mjestu, poslanje je jaganjaca među vukove. Stoga poslanje uspostavlja ljudske susrete koji nisu uvijek ugodni. U tim susretima usklađuje se blagost i tvrdoća vlastitoga karaktera, pronicavost inteligencije, upornost volje i strpljivost. Na tom tragu često pronalazimo biblijske proroke kako se svađaju sa Gospodinom i govore: sada je dosta, previše je to za mene, Gospodine. U trenucima sumraka i konfuzije, kada budeš kušan da se povučeš, sjeti se, Bog nam nije dao duha bojažljivosti, već snage, ljubavi i razboritosti. Ne stidi se stoga svjedočanstva za Gospodina našega. U tom svjetlu sveti Ivan Zlatousti reče: samo ako se hodi zajedno, narod, svećenici, redovnici i redovnice, tada smo crkva Duha Božijega. Ante, poslan si u ime Sina. Poistovjetio si se sa Kristovim svećeništvom. Neka tvoj život bude to što slaviš za oltarom. A to bi značilo na transparentan način pripadati Kristu. Na križu se sami Krist prinio Ocu kako bi objavio očevu ljubav za grešnike, za siromašne, marginalizirane, za samodostatne bogataše koji trpe gorje od siromaha, koji trpe duhovno siromaštvo. Takvima si poslan da propovjedaš evanđelje. Nemoj se naoružavati velebnim pojmovima ili frazama o Bogu u svom obraćanju narodu. Slušatelji, kao ovi sada u ovom trenutku koji nas slušaju, žele čuti i vidjeti tvoje osobno svjedočanstvo susreta s Gospodinom. To je ono što može dotaknuti srca slušatelja, a ne neka ideologija ili teatralnost nastupa. Preko tog dara zajedništva s Bogom, kojega nam omogućuje Duh Sveti, u slušateljima će oživjeti osjećaj njihove pripadnosti da ste djeca Božija. Donante, poslan si u ime nebeskoga Oca. Poslan si da ljudi upoznaju Boga Oca. On se oduvijek želio pokazati ljudima. Po daru duha mi se možemo približiti k njemu s pouzdanjem i poštovanjem, nazivajući ga Abba Oče. Danas mnogi ljudi trpe kao siročad. Osjećaju se napuštenima, beskorisnima, neprihvaćenima, neljubljenima i zbog toga odbačenima. Imaj osjećaja za njih. Bog Otac se zanima i skrbi za svakoga od njih. I zbog toga slušamo u Svetome pismu: pa kad bi koja majka i ostavila svoje dijete, ja vas nikada ostaviti neću. Ante, budi svjedok Božijega očinstva. Karizma očinstva koju si primio u sakramentu svetoga reda, neka postane uporište tvoga poslanja. Iz dana u dan kušat ćeš da nije lako svećeniku biti među ljudima. Nije bilo lako niti Isusu. Narod koji ga je slušao sa znatiželjom na početku poslanja, a posebno njegovi sugrađani,
Malo nakon toga žele ga baciti sa brijega u Nazaretu. Potom, narod koji ga je želio uzeti i zakraljiti, da bi taj isti narod vikao pred Pilatom, raspni ga, raspni. Potrebno se prisjetiti ovih teških vidika poslanja. Oni se ne rješavaju na pasivan način. Ne rješavaju se depresijom ili nekim drugim bijegom. Ili možda još gore, da u jednom trenutku počneš od sebe raditi žrtvu. Ne, upravo se suprotno postavlja. Kada dođu ti teški trenuci u odnosu sa narodom, sa vjernicima, to je onaj jedan trenutak da kao svećenik njima predaš Kristovu ljubav i mir. Kao vucima, na sličan način kao što sol i kvasac predaju svoju supstancu, tijestu i hrani. Zašto se to ne događa među nama svećenicima? E to je veliko i temeljno pitanje. Zato što često puta duha Božijega nemamo u vlastitim srcima. Imamo duha staroga čovjeka koji želi dominirati. I upravo ovo je moment da ono što Krist govori da je potrebno poći na brdo. Na brdu se ne traži odmor samo. Na brdu se traži prostor za molitvu. A u tom prostoru za molitvu čućemo Gospodina koji će nam govoriti: ja sam s tobom, Donante, Gospodin Isus je tvoj suvremenik. On će ti govoriti kada se povučeš na samotna mjesta i spustiš u vlastito srce. Govorit će ti i reći će ti: ja sam s tobom u sve dane tvoga svećeničkog života. E sad je vrijeme mene kao propovjednika da ti se okrenem i da nastavim tebi govoriti. S tobom je u vrijeme svetkovina, Božića i Uskrsa. S tobom je u vrijeme nedjeljnih slavlja. S tobom je u vrijeme vazmenih subota u noćnim bdjeljima, kada trebaš biti ponizan i kada trebaš znati biti strpljiv i znati čekati. S tobom je u vrijeme svakih petaka u pobožnosti krunica, naročito žalosnog otajstva. S tobom je u vrijeme kada budeš se približavao kao svećenik ljudima koji nose teške križeve. Zbog toga si poslan da im budeš utjeha. I kada budeš sam prolijevao vlastite suze, i tada je s tobom Gospodin. S tobom je Gospodin i kada budeš kupio uspjeh, dakle i dobre rezultate, to su plodovi koji ćeš sakupljati, dakle kao plod svoga poslanja za vječni život. I tada je s tobom Gospodin. S tobom je Gospodin i u svakidašnjici, kada ti se čini da je besmislena, kada ti se čini da je prazna u sebi. To je sličnim onim danima, onim 30 godina, kada je Gospodin živio u Nazaretu, kada je dijelio svoj život sa sugrađenima. To je vrijeme kada bi trebao znati, učiti propovijedati, razmišljati, kada bi trebao učiti, znači, dijeliti svoj život sa svakim vjernikom u mjestu gdje budeš poslan. Dragi Donante, s tobom je Gospodin i u vrijeme buduće tvoje žalosti. One žalosti kada se budeš pronalazio i otkrivao da još koketiraš sa grijehom. Kada budeš pokušavao ostvariti svoj život mimo Božije ljubavi. I tada je Gospodin s tobom. Dovoljno je da mu se samo obratiš i čućeš njegov odgovor: ja sam s tobom. I ovo je motiv zbog čega je potrebno poći na brdo u osamu,
da se o sadržaju života razmišlja u zajedništvu sa Gospodinom, da se u toj samoći brda pokuša približiti Božijem pogledu na ovaj svijet i na svakoga od nas. To je trenutak, Donante, kada na brdu primamo milost Božiju, koja nam je potrebna da sanira sva ona naša poniženja, sve one naše rane koje često puta drugi ne vide, a mi ih nosimo u sebi. Zahvaljujući toj milosti Božijoj, na takav način Gospodin u tebi preobražava, dakle, u one rane patnje, u slavne rane kao što je on iskusio na vlastitome tijelu. I to je novost Isusova koju bi trebao navještati u ovome svijetu, u dolini. I to je ono što narod čeka, da ga neko dovede do Gospodina i da ga preobrazi, kako bi se sami Bog mogao nastaniti u njihovim životima, a oni da postanu djeca Božija. Jesam li pretjerao? Sad ćemo. I na kraju, malo ćemo širu sintezu, ali neće biti duga. Ante, živimo u vremenu. U vremenu koje je jako zahtjevno i koje traži od crkve i od njenih, dakle, pastira, da zaista budu oni koji će narodu donositi nadu, koji će donositi Božiju ljubav. To je vrijeme, današnje vrijeme je vrijeme svetaca, koji su znali uvijek počinjati i raditi ono bitno. Vrijeme je onih koji znaju preobražavati, a ne ponavljati, ne, dakle, glumiti, isto tako ne kopirati. Narod ne želi sitniš, narod želi Boga. I zato, dragi Donante, budi mudar i pogledaj često puta u trezor crkve kako je Gospodin, ne da tvoja misao, tvoj pogled padne u onu jednu depresiju, ona je jedan zaborav, nego da tvoj pogled i tvoja misao padne, dakle, na one događaje kada je Gospodin obnavljao zajednički rad radnika u njegovom vinogradu. To je potrebno i danas crkvi. Zato prosi taj dar od Gospodina. I na kraju, Donante, čuvaj Božiju Kristovu ljubav u vlastitome srcu koju si primio. I sa tom ljubavlju nemoj se zaustavljati na zakrpama, već šivaj nove haljine za nove sugrađane Kraljevstva Nebeskoga. Dragi Donante, Duha Božijega kojega si primio za svećeničko poslanje, dakle, taj dar ti je Gospodin udjelio, da s jasnoćom znaš, dakle, ostvariti svoj život i da budeš most i tepih ljudi do samoga Gospodina. I zato svaki dan ponavljaj u zajedništvu sa blaženom djevicom Marijom, Gospom Vrpoljačkom, veliča duša moja Gospodina.